25. redovna sjednica općinskog vijeća općine Velika Kladuša, na čijem je dnevnom redu bila samo jedna tačka, razmatranje i usvajanje inicijative za pokretanje postupka opoziva načelnika općine Velika Kladuša Edina Behrića, podnesena od strane 15 vijećnika u vijeću Velike Kladuše, u četvrtak 30. aprila nije održana zbog nedostatka kvoruma, iako je kolegi vijeća usvojio zaključak da se 25. sjednica vijeća, na kojoj bi se našla i inicijativa za smjenu načelnika, održi 7. maja. Predsjedavajuća vijeća je na zahtjev 14 vijećnika sjednicu sazvala za 30. april. Početak sjednice kasnije je gotovo 2 sata, a prilikom njenog otvaranja predsjedavajuća vijeća Edina Abdić-Pleho konstatirala je da ne postoji kvorum za održavanje sjednice. Prilikom otvaranja sjednice u vijećnici je bilo 12 vijećnika, 11 vijećnika Laburističke stranke Bosne i Hercegovine i jedan vijećnik KSPP-a, te Amir Čufurović iz KSPP-a, koji je u četvrtak trebao položiti zakletvu i preuzeti dužnost vijećnika. Prema riječima predsjedavajuće vijeća Abdić-Pleho, sjednica je sazvana u skladu sa poslovnikom vijeća na prijedlog 14 vijećnika, potpisnika inicijative za pokretanje postupka opoziva načelnika Behrića. Dakle, 25. redovna sjednica je sazvana u skladu sa poslovnikom na prijedlog 14 vijećnika. Trebala je započeti u 10 sati, no međutim mi smo pred 10 sati zaprimili od porodice vijećnice dojavu da ne znaju gdje se ona nalazi. Pokušali smo na sve moguće načine da ustanovimo da li je slučajno došlo do kašnjenja, ne znajući da se radi o ozbiljnom problemu, no međutim prijavljen je nestanak jedne vijećnice. Ona je zaprimala prijetnje. Mnogi vijećnici koji su potpisnici inicijative za pokretanje postupka opoziva općinskog načelnika su zaprimali čitavo vrijeme ozbiljne prijetnje, što putem telefona, putem SMS poruka ili fiksnih telefona, no međutim nismo znali da će ovo eskalirati na ovakav način. Želim također da kažem da ovo što se jutros desilo na području grada, odnosno opsadno stanje u gradskom parku strane policije, specijalaca i tako dalje, moram konstatirati da ne mogu vjerovati da su sebi institucije, takve institucije dozvolile da bilo ko manipuliše s njima samo zato što se treba održati sjednica i što na toj sjednici treba se razmatrati inicijativa za pokretanje postupka opoziva općinskog načelnika Edina Behrića. Naravno, mi nismo imali kvorum, nismo mogli vijećniku ovjeriti mandat koji je zaprimio mandat od strane Centralne izborne komisije, dakle on je već preuzeo dužnost vijećnika, ali nije mogao polagati svečanu izjavu radi toga. Iz tog razloga nismo mogli održati ovu 25. sjednicu. Želim opet poručiti, kao što sam i na kraju neodržane sjednice rekla, da što se tiče potpisnika ove inicijative, inicijativa za pokretanje postupka opoziva općinskog načelnika se nastavlja, dakle ona ide dalje u proceduru i od nje neće niko odustati. Hvala vam. Samo kratko pitanje, kada se može očekivati ponovno održavanje 25. sjednice? Pa o tome će blagovremeno biti građani, a i mediji obavješteni. U komentaru na sva dešavanja vezana za 25. redovnu sjednicu, općinski načelnik Edin Behrić između ostalog je kazao da sjednica nije bila sazvana u skladu sa poslovnikom vijeća. Gledajte, ovo su očigledno hirovi predsjedavajuće općinskog vijeća, znači sazivati sjednice općinskog vijeća bez kolegija. Iako je kolegij donio zaključak da se sjednica održava sa dnevnim redom 7.5., oni se često vole pozivati na pitanja od važnosti građana, odnosno materijale. Ja to nisam primijetio u današnjem danu da se je desilo tako. Ona ustrajano nastoji da krši i poslovnik i statut općine Velika Kladuša, vjerovatno i zakon i ustav i tako dalje, iako se ona vrlo često voli pozivati na to. Opsadno stanje ja ne znam da je u Velikoj Kladuši, nemam ja saznanja bilo kakvi da je bilo ko otet, ja znam da ja nisam vršio ni na koga pritisak i nisam s nikim kontaktirao ni komunicirao. Što se tiče toga, to su njihove oprobane metode da oni ucjenjuju, podvaljuju, stimulišu i tako dalje. To se je desilo i na prethodnoj inicijativi kad je vijećnik izašao i rekao da su oni njemu nudili određene usluge za njegov rad i tako dalje. Ja nemam takvih potreba, obaveza. Ono s čim ja radim, to je ustav ove zemlje, to su zakoni ove zemlje, to je statut ove opštine, to je poslovnik o radu općinskog vijeća, to su ovi građani i svakako Božja pomoć.